Hup je jedan full super zabavan pokret i relativno je jednostavan. Radi se tako da kada vrtimo hup oko sebe, ukoliko vrtimo iz lijeve u desnu stranu, kada nam hup dolazi u lijevu ruku i ide prema napred, desnom nogom ćemo ukoračiti odozgora, znači s njegove gornje strane, i hup će nam doći u ovaj položaj. Zatim s desnom rukom primamo hup izvana i nastavimo ga vrtiti, dižemo lijevu nogu, bacimo ju unutra. Primimo hup sa lijevom rukom i zavrtimo oko struka. Ukoliko vrtite iz desne u lijevu stranu, znači kada hup dolazi u desnu ruku, dignemo lijevu nogu i ubacimo ju odozgora u hup, primimo hup ovako izvana, pustimo desnu ruku, ubacimo desnu nogu, primimo opet s desnom rukom i zavrtimo hup oko struka. Iako se to može raditi ovak dok stojiš, nije baš previše onak estetski zanimljivo i zato ja volim sve tjerati da to rade dok se vrte. Ne moraš se uopće vrtiti brzo. Hup se uvijek može vrtiti brže od tebe, ako imaš problema s vrćenjem. I kada hup dolazi prema napred, digneš nogu koju već ubacuješ, ali ti se tijelo vrti. Znači noga na kojoj je prebačena težina ostaje na mjestu, ali tijelo putuje malo u stranu, što daje iluziju da si cijelo vrijeme kompletno u pokretu, čak i ova noga koja je statična. Znači hup dolazi, ti se okrećeš, primaš hup, prebaciš težinu na drugu nogu, okrećeš se, ubacuješ drugu nogu, zavrtiš i napraviš recimo još jedan dodatni krug i vrtiš oko struka. Znači da ponovimo. Zum, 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 zum. Ba. Nije teško, ako imaš neka pitanja, ostavi nam komentar ili nam piši na happyhup@gmail.com. Rado ću ti pomoći.